Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jedno izdanje tjednog izbora. Ovo su vijesti koje su obilježile tjedan. Najuspješnijim županijskim poduzetnicima HGK dodijelila priznanja Zlatna kuna za poslovanje u 2021. godini. Putujuća izložba Euro na kotačima stigla u Slavonski Brod. Nastavni zavod za javno zdravstvo organizirao dane otvorenih vrata za sve građane. Obilježen Nacionalni dan dobrovoljnih davatelja krvi. Europsko gospodarstvo već godinama izlazi na kraj s krizama. Prvo korona krizom, sada i energetskom. Na izazove nije imuno niti gospodarstvo Brodsko-posavske županije. Biti uspješan u poslovanju u najtežim vremenima veliko je postignuće koje je HGK Županijska komora Slavonski Brod i ove godine odlučila nagraditi zlatnim kunama. Tko su dobitnici i kako komentiraju trenutno stanje u gospodarstvu? Evo komentara. Mene malo iznenadilo, pošto kao firma u ovom opsegu ne radimo tako dugo, ali u svakom slučaju izrazito smo ugodno iznenađeni. Firma je osnovana 1993. godine, znači nagodno slavi, ima proslavu obljetnicu 30 godina postojanja. To je bila jedna manja firmica od cirka 3 do 10 ljudi, ovisno kako koje. Međutim, prije dve godine smo mi tu firmu preuzeli. I sad firma trenutno broji oko 120 zaposlenih i promet je ove godine bi trebao biti negdje blizu 50 milijuna kuna. Potvrda je da nešto dobro radimo, pogotovo ako se to odnosi na prošlu godinu gdje je bila jako izazovna godina, gdje smo znali da je jako je puno problema bilo na globalnoj razini, prvenstveno na COVID mislimo, gdje su bila brojna ograničenja, ali evo mi kao firma, uključujući mene na čelu, smo to prepoznali kao priliku, ne kao problem i evo, to je sama ova garancija da smo dobili zlatnu kunu. Ima 21 parametar, gleda se od prihoda, dobiti, zapošljavanja i jedan od najvažnijih kriterija koji smo novi uveli, to je visina osobnih dohodaka, prosječna visina osobnog dohodka u toj tvrtci. Znači, ako je dobro poslovanje, velik ostatak, a niski osobni dohodci, te su firme isključene iz natjecanja. Na glavnom gradskom trgu u Slavonskom Brodu postavljena je ovoga tjedna putujuća izložba Euro na kotačima. Edukativni je to projekt koji se provodi u sklopu informativne kampanje za zamjenu hrvatske kune eurom. Organizira ga Vlada Republike Hrvatske i Hrvatska narodna banka, a sufinancira Europska unija. Zaista jedan koristan i interesantan edukativni projekt u suradnji Vlade Republike Hrvatske i Hrvatske narodne banke. Radi se o putujućoj izložbi koja putuje od Slavonije pa do središnje Hrvatske pa preko Primorja i Dalmacije. Trajat će sve do prosinca. Proći će kroz 27 hrvatskih gradova gdje će multimedijski sadržaj na zanimljiv način pružiti sve relevantne informacije o uvođenju nove valute. Građani naši mogu doći na izložbu, proći na primjerima kako će im život izgledati nakon 1.1. osvojiti možda i poneku simboličnu prigodnu nagradu. U ovoj igri građani imaju priliku obaviti kupovinu osnovnih namirnica. Što su bliže zadanom budžetu osvajaju prigodnu nagradu. Sve su ovo načini na koje se izložbom nastoji pobliže predočiti svakodnevni život s eurom. Postoji nekoliko punktova u njoj kojima naši sugrađani mogu isprobati kako će izgledati život nakon 1.1. Jedan od najzanimljivijih koji su nam prepoznali građani je u stvari virtualna trgovina u kojoj mogu skenirati cijene, zatim će dobiti određeni budžet i moraju taj budžet, ne smiju ga premašiti, ali moraju doći što bliže njemu, skenirajući ponovo proizvode koje kupujemo i koristimo iz trgovina. U utorak se u Hrvatskoj obilježavao Dan dobrovoljnih davatelja krvi. Obilježava se u spomen na 25. listopada 1953. godine kada je u Željezari Sisak provedena prva akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Hrvatskog crvenog križa utemeljena na osnovnim načelima daruj krv dobrovoljno, besplatno, solidarno i anonimno. Ta načela jako dobro znaju i akteri naše sljedeće priče koji su ovoga tjedna primili i povelje zahvalnosti. Koliko je života do sada spasio ne zna, ali ono što sa sigurnošću zna kaže je da je do sada krv darovao više od 100 puta.
Mene je, da kažem, rat, kad je Domovinski rat krenio 1991. koji sam bio i ja sam učesnik 108. i bio sam osjetio potrebu da pomognem našim borcima. Sličan motiv imao je i Antonio kada je s 19 godina prvi puta otišao na darivanje krvi. Ušao sam u rat 1991. još uvijek sam djelatnik časti Hrvatske vojske. Znači, 89. godine sam prvi put dao krv. Dajem krvne pripravke, dajem sve, znači što može pomoći ljudskoj rasi, znači od plazme, od tromba, od krvi. 2021. godine, 2029 bolesnika je trebalo neke od krvnih pripravaka. Transfundirano je 5850 doza koncentrata eritrocita. Napominjem, iza svake ove doze stoji čovjek. Međutim, ti ljudi ponekad nisu niti svjesni veličine svojih djela. Osjećao vam je, pa gledajte, sretan sam, gledajte, kad pogledate ove ljude tu, kad vas pogledam, možda je neko od vas primio moj krv, nikad vi ne znate koga ćete sresti i kome ste vi pomogli. Ali kad samo imate u svojoj svijesti da je to pomoć nekoj osobi, bilo kojoj, mlađoj, starijoj, uopće ne razmišljate o tome, nego dođete, date krv i to je to. Nastavni zavod za javno zdravstvo Brodsko-posavske županije ovoga je tjedna organizirao dane otvorenih vrata. Sve u prigodi obilježavanja svjetskog dana moždanog udara. A što su djelatnici zavoda pripremili za sve građane, pogledajte u nastavku. Inače sam se došao danas cijepiti protiv gripe, pa ću ujedno kada je ovdje i kontrola šećera, tlaka i to, obaviti i to. To redovito inače obavljate? Pa moram priznat, nisam baš redovito toliko. Ali dobro dođe? Kako da ne, treba se provjeriti. Mislim da je to jako dobro i da ljudi trebaju to prihvaćati i nije nikakav problem. Što kaže, sve je vrlo jednostavno. Profesorica sam hrvatskog jezika u obrtničko-tehničkoj školi ovdje u Slavonskom Brodu. Dakle, susjedi smo sa Zavodom za javno zdravstvo. U školi sam i saznala da je danas dan osvješćivanja opasnosti od cerebrovaskularnog udara i bolesti koje evo, dolaze u riziku s tim. Tako da sam se odlučila, iako nisam još uvijek u rizičnoj populaciji, ona je koliko sam uspjela sad malo pretraživati, od 45. do 59. godine, evo ta populacija najčešće izložena. Svejedno sam došla kako bih podržala ovu akciju, kako bih isto evo, preventivno učinila sve da održim svoje zdravlje. Evo, koji inače njegovam isto kroz različite sportske aktivnosti s uzdržavanjem od bilo kakvih neželjenih poroka i tako dalje. Tako da evo, tko će ako nećemo mi sami obrinuti o vlastitom zdravlju. Dakle, sedentarni način života, način života gdje ljudi puše, gdje se ne kreću dovoljno, utječe i na pojavu cerebrovaskularnih bolesti, da ne govorimo o načinu ishrane i slično. Dakle, to su neki faktori gdje možemo preventivno djelovati, naravno na one takozvane fiksne faktore ili stalne faktore kao što je dob i spol, tu baš nemamo nekakvog utjecaja, ali na ovo što možemo utjecati kako bi poboljšali i kvalitetu života. Prije dvije godine je u Brodsko-posavskoj županiji 10% svih smrti bilo iz razloga ili uzrok je bilo nekakva cerebrovaskularna bolest, odnosno inzult. Također treba kazati da je otprilike negdje 290 naših sugrađana nažalost preminulo od te bolesti. U listopadu nosimo roza. Jedna je to od kampanja kojom Zagrebačka udruga Nismo same nastoji poriči svijest o prevenciji raka dojke koji nažalost iz godine u godinu zahvaća sve veću populaciju žena. S ciljem bolje edukacije žena diljem Hrvatske osmislile su i projekt Zdrava kava, a to je bio povod njihovom dolasku u Slavonski Brod. Svi znamo da je dobiti dijagnozu šok i vi onda često ne pitate neke stvari, ne snađete se, mi smo u kontaktu s pacijenticama, znamo da puno toga ne znaju. Mnogi žene ne znaju ni zašto piju neke lijekove, ni što ih čeka poslije u njihovom liječenju. Znači, mi smo htjeli kroz ove kave omogućiti im neki kontakt koji nije onaj
bolnički. Ono što vi trebate znati, danas nitko, dok smo mi studirali, dok smo radili, nije nas obučavao na koji način treba tretirati pacijente, na koji način mu saopćavati dijagnozu, na koji način uopće provesti pacijenta kroz njegov put liječenja. Imate pacijente, imate ljude koji mogu prihvatiti, koji ne mogu prihvatiti. Ljude koji vole se baviti Googlom više nego slušati svog liječnika. Dakle, različiti smo i drugčiji smo. Mislim da mora biti, zbog toga govorimo o individualiziranom pristupu pacijenta. Ja moram biti psiholog i procijeniti kakva ste vi osoba i da li vi možete podnijeti to što ću ja vama reći. Mi nismo zadovoljni sa odazivom, on je 52% kada je riječ o nacionalnom programu ranog otkrivanja raka dojke, a svega 20% kada je riječ o nacionalnom programu ranog otkrivanja raka debelog crijeva. U tijeku je 7. ciklus pozivanja na mamografske preglede. Nadam se da će te brojke rasti. U četvrtak je u prostorima HVIDRA održana promocija DVD-a In Memoriam za umrle i poginule članove Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane Slavonski Brod. Kratki film posvećen 30 preminulih branitelja članova udruga došli su pogledati članovi obitelji umrlih, suborci, predstavnici braniteljskih udruga. Kroz protuzračnu obranu za vrijeme Domovinskog rata prošlo je oko 260 pripadnika, a svoj doprinos dali su na gotovo svim ratištima diljem Hrvatske. Da smo išli na tu varijantu da snimimo jedan film, koliko znači uspijemo nabaviti njihovih slika i tako, toga da to skompletiramo, da za njih sve napravimo jedan In Memoriam. Film, njih više nema, ali da se ipak sjeti da nismo ih zaboravili. Suprug je bio član u 108. brigade, je li tako? 108. brigade bio je u protiv aviona i razbolio se, dobio je na srce i umro je 2003. godine. Posebno emotivna bila je gospođa Ružica, a koja je na predstavljanje filma došla u pratnji unučadi. Ovaj me rasplače Tomislav, evo dobio po didi ime, rasplače me malo koju večer da me ne rasplače. Zašto moj dida Tomo nije tu, zašto nije živi. I ovaj isto, dida Tomo. Stari, ovi su još mali pa ne znaju, ali oni su stariji pa znaju. U kući Brlić na Korzu u ponedjeljak je održan veliki okrugli stol na temu Ivana Brlić-Mažuranić dio europske baštine. Prvi je to veliki događaj u novootvorenom interpretacijskom centru, a sudjelovali su brojni stručnjaci iz područja književnosti, povijesti, arhitekture i znanosti. Cilj je bio podsjetiti na važnost Ivaninog lika i djela te odrediti smjernice promocije interpretacijskog centra kao kulturne i turističke destinacije. Ova suradnja Galerije umjetnina grada Slavonskog Broda, Sveučilišta u Brodu i konzervatorskog odjela u Slavonskom Brodu idealna prilika za razmijeniti naša iskustva vezana uz Ivanu Brlić-Mažuranić, dogovoriti nekakve buduće suradnje i zapravo zajedno zacrtati nekakvu strategiju predstavljanja i promoviranja bogate kulturne baštine, književne baštine koju nam je ostavila u nasljeđe. Ivana Brlić-Mažuranić davno je prešla granice Hrvatske. Svojim radom, svojim djelatnošću, svojim rezultatima koje je ona postizala, svojim književnim djelom i stvaralaštvom, a mi smo ti koji smo baštinili od nje upravo one vrijednosti za koje se ona borila, a sada se dogodilo da su upravo te vrijednosti prepoznate i od Europske unije, zapravo i zato smo mi ovdje baš u danima europske baštine. Ona je europska spisateljica po svojim dometima i to su joj svi priznali još kad je počinjala svoju karijeru, ponajprije nakon 1924. kada je otišlo europsko izdanje, priča iz davnine, a onda su kritike počele isto na domaće uspoređivati i nazivati je hrvatskim Andersenom. Te u tom smislu je bila lansirana prvo u domovini, nakon Šegeta Hlapića, a nakon londonskog izdanja, odnosno prijevoda na engleski, priča iz davnine i u svijet. Vi nemate danas ni jednog drugog dječjeg autora koji je tako društveno valoriziran, koji je 4 puta bila nominirana za Nobelovu nagradu, bila je znači član Jazua, ko je to drugi dječji pisac se i približio tome.
Sada vijesti iz sporta. U novo drugoligaško prvenstvo Istoka košarkaši Marsonje krenuli su s domaćom pobjedom nad košarkaškom akademijom Osijek. Brođani su u novu sezonu ušli s ciljem osvajanja prvog mjesta i plasmana u kvalifikacije za prvu ligu. Međutim, Osječani su se predstavili kao jako neugodna momčad koju su slomili tek u posljednjoj dionici susreta. Otvorili smo utakmicu dobro, mi smo brzo napravili 10 razlike, međutim evo, pokušali smo u ovoj utakmici da svi igraju, tako da smo juniore skoro pro poluvrijeme stalno jedan bio u igri, međutim to je rezultiralo nerešenim rezultatom na poluvremenu. Drugo poluvrijeme smo krenuli, mogu reći onako kako bi trebali igrati, sa rotacijom od 6-7 igrača i evo, to je rezultiralo na kraju pobjedom 10 razlike. Tako da evo, očekujemo i Matuška jednog i drugog i kad budemo kompletni sigurno ćemo igrati bolje i pobjeđivati. Prvo čestitam Marsiju na pobjedi, želim svu sreću dalje u natjecanju, pa je, stvarno sam zadovoljan kako su dečki, čak su neke stvari me onak iznenadili, ali evo, mlada smo ekipa, malo smo tu vratili Katavića da nam pomogne i to nam je u biti, nama je cijelo vrijeme cilj da igraju klinci, to sad eventualno možda jedan iskusan. I to je to, mi idemo ono iz utakmice u utakmicu, poboljšavati se i to nam je u priti neki cilj za dalje. Nema opterećenja, jednostavno idemo iz utakmice u utakmicu i ono, opušteno. Što bi? I za kraj malo komedije, upravo to donijela je ovoga tjedna predstava Tvorničke postavke. U gostima nam je ponovno bilo kazalište Moruskva, a dažak atmosfere donosimo u nastavku. Danas imam jako puno političkih obaveza pa neću stići u kliniku. A što? Vi niste znali da sam ja angažiran na ovom polju. Je životna priča iz nekakvog, iz našeg podneblja, sudar generacija, sudar različitih mentaliteta, svjetova. Nalaze se u jednoj zgradi, žive dva para. Evo, kao što sam rekao, sudar generacija malo onako starijih, malo još mlađih i ta dva svijeta se sudaraju. Stvarno su ljudi super reagirali, dapače ono negdje smo mislili da je nekakav rock koncert radimo, a mislim da s obzirom na sve što se danas događa da je ljudima lijepo doći i samo jednostavno opustit se, onako lagane su teme, ništa duboko, nigdje ne ulazimo. S vijestima iz kulture ovoga smo puta stigli do još jednog izdanja tjednog izbora. Pratite nas ponovno sljedeće nedjelje samo na programu Slavonsko-brodske televizije. Ugodan ostatak dana i doviđenja.